Poštovanje, dragi moji. Ovo što vidite oko nas je ambijent predivnog restorana Grbić, familije Grbić. Ovo je jedna od sala koju oni imaju. To je tamo što čujete sa drugi gosti, zanemarite ih. Ali u svakom slučaju, ja imam zadovoljstvo danas da vam predstavim mog gosta. Mog dragog gosta, prijatelja koga sam upoznao prije mnogo godina, koji se trenutno nalazi u gradu. Zove se Amel Bišćanin. Amel, poštovanje, dobrodošao. Hvala lijepo, bolje vas našao. I svaki put kad dođem, ono sam već i prvi put kad sam bio sa tobom, kad smo se upoznali, već sam osjećao se skoro domaćin. Dobro, nekad davno, prije 7-8 godina, ja sam Amela upoznao, došao na radio, pričali smo, bio mi je gost, dao si mi svoj prvi CD, ako se ne varam, ili je bio jedan od CD-a? To je bio prvi CD koji sam radio 2005. odnosno 2006. godine. Tad sam je došao prvi put u Ameriku da napravim tu neku promociju tog CD-a koja je prošla dosta dobro zapažena. Dobro. Amele, reci nam, ja obično pričam i pitam sve moje goste da se predstave odakle si, ko si, šta si, sve ostalo. Krenemo od početka da znamo odakle pričam. Normalno, tako. To ja mislim isto ispravno da narod zna, ne samo da zna po pjevanju. Ja sam rođen u Bosanskom Novom, a odrastao sam u Bosanskoj Otoci, jedno lijepo mjesto na rijeci Uni, koje pripada mojoj lijepoj krajini, znači zapadnoj Bosni. Tu sam završio osnovnu školu, jedan dio, odnosno prvi srednje, otišao u svijet pred, znači, dobrih, tad sam bio star 14-15 godina, znači 30 kusur godina, već ja sam gost svih gradova ovog svijeta. Dobro, a gdje porodica živi trenutno? Tako je, porodica moja je trenutno u Sloveniji, odnosno tu i živimo u kuću. Hvala lijepo. Imam kuću kod Celja, tu živim. Moja supruga, moje troje zlatnih djece. Dobro, prije nego što smo... Moje tri medalje. Dobro, upravo tako. Prije nego što smo krenuli sa ovom pričom i prije emisije si mi rekao da imaš troje djece ili imaš jednu malu bebicu. Mala bebica je koliko? Moja zlatna Rima, odnosno svi troje su zlatni, ona je stara, napunila je 6 mjeseci i željno čekam da ih se vidim, ali posebno nju nekako osjećam je. Ja je osjećam tu nekako na sebi. A danas je 3. januar, kada ideš kući? Pa ako Bog da, 13. januara imam let za Evropu i osvanuću u Evropi ujutru gdje ću popiti opet kahvu sa svojim ukućanima. Kahvu, upravo tako. Mi upravo jednu kahvu pijemo, vi možete, ako budete, ako niste, ako ne živite u St. Louisu i ako budete ikad došli, ako Bog da, u St. Louisu definitivno, vjerujte mi, živimo ovdje mnogo godina, definitivno morate doći u restoran Grbić koji upravo sada, evo pogledajte, pokazat ću vam poslije snimke, ali ovo mjesto je predivno i prelijepo i nećete se obrukati da koga god dovedete ovdje. Hrana je više nego dobra, mjesto je predivno, Grbići su ovu prostoriju, ovo mjesto spremali 4 godine prije nego što su otvorili ovaj restoran i svi koji dođu jedan puta kažu da je mjesto stvarno prelijepo. Amel je pjevao novu godinu ovdje i uradio dosta drugih humanitarnih koncerata i svašta nešto, ali ti ću nam reći sam, dakle, ostaješ još nedelju ili 2 dana i što onda poslije? Pa, kao što sam rekao, iza mene je dosta tih nastupa, promotivnih nastupa u vezi samoga moga posla koji radim, odnosno materijala koji ću vjerovatno ove godine završiti sa mojim prijateljom, kolegom s kojim radim, Nerminom Delanovićem Nexom. Mogu tu i naglasiti njegov veliki trud, zalaganje u vezi svih tih naših poslova koje zajednički savlađivamo. Nova godina je prošla po mome, ja mislim, vrlo dobro. Odnosno, prošli smo kroz grad, čuo se sam pohvale na račun ovoga restorana i ove familije koju ja sam prvi put upoznao ono kako treba dan, dva prije nove godine. I isto mogu samo da kažem, odnosno da zaokružim tvoj zaključak da je stvarno ovaj restoran koji se vrti oko njega svijet, a ne svijet oko njega ili... Ne znam kako bi izrazio, stvarno ovo je nešto što čovjek doživi i mora doživjeti ako nije već doživio. Mi smo već prikazivali na televiziji emisiju koja je snimana u novogodišnjoj noći.
Naša ekipa je prošla kroz grad, na 7 mjesta se slavila Nova godina i snimali su Novu godinu na svim mjestima gdje se slavila Nova godina, na našim mjestima. Da, to sam gledao, ta televizija stvarno dosta gleda se, sam sam i ja. Prikazali smo emisiju već par puta, prikazali smo, stavit ćemo je na YouTube, tako da i naši gledaoci koji ne gledaju njim televiziju mogu da pogledaju ovo. Na Facebooku će biti shortcut, tako da je definitivno ovo mjesto gdje je bilo predivno, prelijepo. Amale, mene interesuje jedna druga stvar. Kako odabireš pjesmu? S kime radiš? Ko su bliski saradnici? Na koji način odabireš pjesme? Kako sad taj proces me interesuje? Pa, kao i svaki estradni umjetnik, tako isto i ja. Ne? Ja obično volim to da osjetim na demo način pjesme. Znači da ima to nešto je melodije. Obično mene privlače lijepe riječi, tekstovi. Normalna melodika isto u tome svemu. Gdje mi tu sa pravom nešto malo promijenimo na svoj način i dočaramo sigurno tu pjesmu, onako ja iznesem na neki svoj način. Svi znamo, odnosno oni koji me prate, moji fanovi, prijatelji i radne kolege znaju na koga se to malo odnosi. Međutim, to je stvarno... Pomoćemo, neću da kažeš, reći ću ja. Prije mnogo godina kad smo se ti i ja upoznali, da se ne persiramo, kolege smo radni. Mene je strahovito tvoje pjevanje posjećao na Halda Beslića. I dan danas se osjeća Hald. Je li to Bogom dano ili je to vjerovatno, nečega drugog? Vjerovatno, ili... vjerovatno. Iskreno to ponavljam, već ne znam po koji put. Ja apsolutno nemam ništa tu da ja imitiram. Ko što neki kažu, ili imitiraš dobro Halda Beslića. Apsolutno ne. To se može zapasti vjerovatno i kod drugih pjesama gdje pjevam, gdje vuku ili vuču, kako već, na taj melos, odnosno tu neku blisku boju Halda Bešlića. Krom slučajem 1992. i 1993. godine ja sam se prvi put pojavio na Narodnim vodama, ono javno, gdje sam upravo otpjevao pjesmu Sarajevo grade, gdje nisam ni znao ko pjeva tu pjesmu, iskreno. I iz tog sam razloga ponovo pjevao na Zvijezdama Granda opet tu pjesmu. Jednostavno htio sam taj početak gdje sam ja počeo i recimo opet početak onoga javnog života kao estradni radnik. Tako da sam ponovo otpjevao, znači ostavim još jedan puta da je otpjevam i vjerojatno bit će to ono što sam ja htio u životu, da ispliva jednostavno i ta pjesma i ljudi me poznaju i po toj pjesmi i po načinu pjevanja koji, kao što sam rekao, vuče Halda Bešlića, a to isto drugi tako govore. Tako da, dobro, svi oni koji jednostavno drže do sebe i pokušavaju da urade nešto sa sobom, bar u ovim vodama muzičkim, su se na ovaj ili onaj način pojavili na jedan ili dva mjesta koja su vrlo bitna. Po mene čini mi se Haja traži zvijezde ili Zvijezda Granda. Dakle, jedna ili druga manifestacija, jedna je u Sarajevu, druga je u Beogradu. Ti si se pojavio u skorije vrijeme na Zvijezdama Granda. Što nam pričati o tom iskustvu malo? Pa jednostavno, htio sam možda, prvo da napomenem to, mnogi su govore kao da sam ja prestar za to. Ne? Ja sam jednostavno htio, i to govorim evo možda prvi put javno, jednostavno htio sam samo pristupiti, preći na tu stepencu gdje sam ja bio, gdje sam uvijek gledao tu estradu ovako negdje, znači visinu očiju, sad sam se nekako, tu stepenicu sam prošao, upravo na osnovu Zvijezda Granda i mogu reći da sam zakoracio putem gdje moje kolege, sve koje su poznate, znači koračavam s tim poslom. I širok spektar ljudi me pozna, moje ime, moj način, odnos do pjesme, do pjevanja. Sam Grand, ime samo znači šta je. Znači nešto grandno, nešto veliko, da ne kažu sada da ja nešto sporavam Hayat. Hayat je isto kuća koja ima svoj stil, gdje ima svoje takmičare, svoje fanove, svoje prijatelje, svoje zvijezde, što ne znači da ako bude zanimanja, mene zanima, da sutra stupim s njima u kontakt i da jednom drugim pružimo ruku i da krenemo. Naravno, reci mi o projektima za budućnost, ili imaš planova za kakav novi CD ili tako nešto? Tako, upravo tako. Upravo sam završio 5 pjesama i plus jedna pjesma, još nismo odlučili da li će se pojaviti na CD-u, koju sam posvijetio krajišnicima koji su nastradali u prometnoj nesreći kad igrala Bosna i Hercegovina u povratku kućama svojim.
radim materijal, odnosno u suradnji sa Nerminom Delanovićem Neksom, koji je moj dugogodišnji prijatelj. Tu se pojavio i Ado Kustura, tekstopisac, koji je uradio meni tri vrlo lijepe pjesme, među koje spada prva pjesma Rajske kočije, onda se pojavila pjesma Sevdalinka, Sarajevo i jedan duet sa mojim kolegom koji živi tu u Americi, Zijadom Čerimovićem, koji smo odradili jedan duet vrlo zapažen u narodu, odnosno na svim radio stanicama, internetnim i drugim, Prava raja, gdje je isto autor pjesme, već kako sam napomenuo, znači tekstopisac Ado Kustura. Tako da pozivam ovom prilikom sve te tekstopisce, ali ja bi najrađe sa melodijom, da čuje neku melodiju, neka se izjasni, imaju moje sve te FB profile, Facebook i fan klub, pa neka mi se jave, neka pošulju, ja ću biti vesel svakoj pjesmi i vjerovatno doći do neke suradnje. Slušaj, hvala ti lijepo za ovaj razgovor u ovom predivnom okruženju restorana Grbić. Amel Bišan je definitivno ime koje treba da se zapamti. Ovu emisiju ćete moći pogledati na MIM televiziji i stavit ćemo ovo i na Facebook. Na MIM televiziji pa pogledajte, postanite prijatelji sa nama i pratite šta se dešava. Amel, hvala ti lijepo za ovo. Želim ti puno sreće i uspjeha u daljem radu. Pa se mi čujemo ponovo kad dođeš ako Boga. Hvala i tebi na pozivu i hvala tvoje televiziji koja je po pričama mojih prijatelja veoma priljubljena i gledana zato što je dosta drugačija od ostalih. Hvala ti lijepo. Hvala ti. Prijatno.